naziv festivala sugerira svečanost, a danas i sutra ta svečanost je posvećena lončarstvu i keramici, jer flik nije trik. Flik su Petrinke i Petrinci koji su u svom gradu okupili majstore svoga zanata, koji će nas uvesti u kreativan svijet lončarstva i modeliranja predmeta rukama. Povijesna zanimljivost kaže kako je 1836. godine u gradu djelovalo 59 lončarskih obrtnika, a fenomen petrinjske umjetničke keramike datira s početka 20. stoljeća pojavom slikarice Jelene Babić. Ne da smo uživale, tako da to je već prošle godine bili planove i da su one za danas imale neki strašno velik dogodak kuć, ali su ostavile i da